probijao led, dvije koje su tek ove godine prvi puta na festivalu i to ovako u solo izvedbi. Sad će vjerojatno se najviše oglasiti publika iz Zatona, iz Privlake, jer od tamo su Imater i Čača, o moreplovcima, koji su također poznati naravno i iz Privlake i iz Zatona, pjeva nam Gabriela Begonja. Bravo za Gabriela.